21. poglavlje Hope umire. Poplava je zatočila Williama Branhama na tom malom otoku 3 nesretna dana. Velik dio tog vremena proveo je u mučenju samog sebe misleći najgore, zamišljajući svoju ženu i djecu kako plutaju negdje po rijeci, licima okrenutim prema vodi i zakačeni za hrpu granja. Takve su mu misli parale dušu. U agoniji je molio za milost svog gospodara, ali bez obzira koliko je molio, nije mogao naći utjehu u Gospodu. Činilo se kao da mu je Bog okrenuo leđa i odbio ga slušati. Svaki put kad se molio, njegove su se misli vraćale na one pentekostalce koje je upoznao u Mišavaki. Jesu li oni zaista izopćenici iz ostalih crkava? Jesu li možda izašli iz tih crkava jer su pronašli nešto istinsko? Dok je sjedio iz sata u sat, zatočen na svom otoku, Bill je imao dovoljno vremena razmišljati jesu li oni emocionalni pentekostalci bili smeće ili ne, i je li trebao slušati mišljenje svoje punice prije vodstva Duha Svetoga. Drugog dana njegovog zatočeništva, kiša je napokon prestala, oblaci su se prorijedili i povremeno je kroz njih proirilo sunce. Uočio ga je neki avion i bacio mu nešto hrane. Trećeg dana se vjetar smirio i Bill je odlučio ponovno pokušati preći na drugu stranu. Uspio je svojim čamcem preći još jednu milju poplavljene rječice i doći do malog naselja zvanog Port Fulton, smještenog na dovoljno visokom području da su valovi dolazili samo do ponekog praga. Ostao je u Port Fultonu 7 dana i čekao da se voda povuče i da struja popusti. Na kraju više nije mogao podnijeti čekanje. Još jednom je pokušao stići do udaljene obale i ovog puta je uspio. Pošto je vezao čamac za drvo, pješke se uputio glavnom cestom do Charlestowna. Kad je došao do grada, pitao je sve koje je sreo, znaju li nešto o vlaku koji je došao iz Jeffersonvilla malo prije nego li je voda poplavila tračnice. Koga god je pitao, nitko nije znao. Očajan, Bill se vukao po cesti prema željezničkom kolodvoru. Pored njega je prošao jedan automobil i stao. Pa Billy Branhame, što je tebe dovelo u Charlestown? Bio je to pukovnik Hayes, stari obiteljski prijatelj. Nakon što je Bill objasnio svoju situaciju, pukovnik Hayes je rekao: uđi Billy, pomoći ću ti da ih pronađeš. Ubrzo su stajali na vratima otpremnog ureda željezničkog kolodvora. Billy je drhtao dok je pitao: prije 10 dana, one noći kad je u Jeffersonvillu popustio nasip, je li ovdje oko ponoći došao vlak? Imao je vagone za stoku, ali su u vagonima bili ljudi bolesnici. Kako bih mogao zaboraviti taj vlak, odgovorio je otpremnik. Bio je to posljednji vlak koji je došao prije nego su tračnice poplavljene. Billy osjetio val olakšanja. Što se dogodilo tim ljudima, pitao je s očekivanjem. Ne znam vam reći, vlak se nije ondje zaustavio. Ne znam gdje je završio, ali će strojovođa koji ga je vozio doći za nekoliko trenutaka. Pričekaj tu. Strojovođa je bio od veće pomoći. Majka s dvoje male djece? Da, sjećam se tog slučaja. Svi troje su bili jako bolesni. Iskrcali smo ih u Kolumbusu u Indijani. Mladiću, tamo ne možeš nikako doći. Poplava je onemogućila prolaz do Kolumbusa sa svim vlakovima, a i sve su ceste zatvorene. Dok su bili pukovnik izlazili iz kolodvora, Bill je bio uznemiren, trljao je ruke i pucketao prstima. Pukovnik Hayes je stavio mirnu ruku na Billova ramena i rekao: Billy, ja te mogu odvesti tamo. Znam sporedne ceste koje idu visokim područjima. Poprilično sam siguran da ćemo zaobići vodu. Krenimo onda. Columbus u Indijani je bio još 80 km sjeverno. Tamo su došli u sumrak i ubrzo saznali da je jedna baptistička crkva privremeno oformljena kao bolnica kako bi smjestili sve bolesne i ranjene žrtve poplave. Kad su se dovezli ispred zgrade, Bill je potrčao po stubama prelazeći 3 stube jednim korakom. Auditorij je bio pun ljudi. Sve su klupe naslagali u zid, a mnogobrojni vojnički kreveti su bili poredani po podu. Ta je velika prostorija brvljala bukom i zbrkom. Ljudi su šetali i pričali, a pacijenti aukali i kašljali. Bill je panično vikao: Hope! Hope! Gdje si? Okretali su se prema njemu. Bill nije mario. Trčao je između kreveta, tražeći lice koje mu je značilo više od bilo kojeg drugog. Hope! Gdje si, draga?
Daleko na kraju prostorije, Billy je vidio mršavu ruku kako se diže u zrak. Požurio je između redova kreveta dok nije došao do njenog. Naježio se na prvi pogled na svoju dragu ženu. Dragi Bože, smiluj se, pomislio je. Hopina je koža bila bijela poput pamuka. Njene ruke su bile tako tanke, sigurno je izgubila 10 kilograma. Oči su joj utonule duboko u glavu, a udubine na obrazima su se toliko uvukle da su joj se isticale kosti. Hope je gledala u njega i slabašno se nasmiješila. Bill, žao mi je što ovako izgleda. Bill je pao na koljena i zagrlio ju. Nastojeći održati jačinu glasa, rekao je: draga, dobro izgledaš. Žao mi je što si tako bolesna. Gdje su bili Paul i Sharon? Netko ih čuva tamo u sobi, ne daju mi da ih vidim. Netko je rukom dotaknuo Billovo rame. Jeste li vi gospodin Branham? Da. Ja sam jedan od liječnika ovdje. Mogu li popričati s vama nasamo na nekoliko minuta? Čim su se odmakli od Hope, liječnik je rekao: gospodine Branham, žao mi je što vam moram ovo reći, ali vaša žena ima tuberkulozu pluća. Mislim da je ne možemo izliječiti. Liječnikove riječi su se činile poput skalpela koji prodire u Billova prsa. Ne, doktore, nije moguće, Bog je može spasiti. Pa, to je možda istina, ali što se tiče medicine, ona je gotova. Mi više ne možemo učiniti ništa. Ja liječim i vašu djecu. Vaš sinčić je dosta dobro, ali vaša mala djevojčica boluje od jake upale pluća. Možete biti sretni ako se ona izvuče. Bill je zajecao: o Bože, smiluj se. Nemojte se slomiti pred svojom ženom, napomenuo mu je liječnik. To će joj samo pogoršati stanje. Ona ne zna da umire. Bill se mukom pribrao. Kad mogu nju i djecu odvesti u Jeffersonville? Čim otvore ceste? Bill se vratio natrag do Hopinog kreveta i rekao: draga, doktor je rekao da te mogu odvesti kući za nekoliko dana. Doktor Sam Dyer će se brinuti o tebi. Hopine tanke usnice su se lagano osmijehnule. To bi bilo dobro, Bill. Možda se Bog smiluje i ostavi me na životu. Pokušavajući održati normalnu jačinu glasa, Bill je rekao: svim srcem se nadam da hoće. 5 mjeseci Hope bila zatvorena u bolnici u Jeffersonville. Doktor Adair je probao sve što je imao u svojoj crnoj liječničkoj torbi kako bi poboljšao njeno stanje. Ništa nije pomoglo. Kad je Hope počela iskašljavati krv, Bill je bio izbezumljen od zabrinutosti. Doktor Adair nije mogao učiniti puno kako bi ga ohrabrio, osim da mu objasni što se događa. Bakterije tuberkuloze koje su je zarazile pluća su nagrizle krvne sudove u bronhijalnim granama. Otuda dolazi krv. Doktore, zar ne možemo pokušati još nešto? Očajan sam. Znam jednog doktora Millera koji radi u lječilištu u Louisvilleu. On ima mnogo iskustva s tuberkulozom i možda on ima neke prijedloge. Nazvaću ga. Doktor Miller je prešao rijeku kako bi pregledao Hope prije nego iznese svoje mišljenje. Čini se da je bolest poprilično uznapredovala. Jedina stvar koja možda upali jest umjetni pneumotoraks. Bill je zbunjeno pogledao. Što je pneumotoraks? Pneumo znači pluća, a toraks je prsna šupljina koja sadrži srce i pluća. Pneumotoraks je stanje u kojem zrak ili plin ulazi u područje između pluća i prsnog zida, povećavajući tlak u tom području što uzrokuje ispuhavanje pluća. To se u nekim plućnim bolestima dogodi spontano i obično je to jako loše. Kod umjetnog pneumotoraksa mi namjerno ispušemo jedno plućno krilo. Budući da bakterije koje uzrokuju tuberkulozu trebaju velike količine kisika kako bi preživjele, ako ispušemo jedno plućno krilo, ponekad možemo ugušiti bakterije. To se čini obećavajuće. Što treba učiniti? Iglu obodemo između rebara u prsnu šupljinu. Tada ubacimo određenu količinu zraka i ispuhujemo jedno po jedno krilo. Pluća postepeno upiju taj zrak, tako da u intervalima tijekom tretmana moramo unositi još zraka. Bill nije bio siguran. To mi se čini riskantno. Nema garancije, rekao je dr. Miller. Bill je o tome porazgovarao s Hope i ona je pristala riskirati. Bolnica u Jeffersonville nije imala aparat za pneumotoraks, pa je Bill posudio novac kako bi ga unajmio iz bolnice u Louisville.
držao je Hope za ruku dok su joj liječnici davali lokalnu anesteziju i uboli iglu među njena rebra. Hope je grizla usnicu i jako stiskala Billovu ruku tijekom cijele operacije. Strašno je patila. Kad je doktor Miller završio, Bill je morao odvojiti Hopine prste od svoje ruke. Nakon zahvata, doktor Miller je htio napraviti rendgenske slike obaju plućnih krila. Pomno ih je proučio, a zatim je pozvao Billa u prostoriju za konzultacije. Gospodine Branham, bojim se da nismo uspjeli. Pluća vaše supruge su već u odmaklom stadiju. Sada više nema baš ništa na ovom svijetu što bi mogli učiniti za nju. Svemogući Bog je zove. Bojim se da ona može poživjeti još samo nekoliko dana. Neizrecivo shrvan, Bill se vratio u Hopinu sobu. Izgledala je tako blijedo i krhko, poput velike porculanske lutke koja leži na krevetu. Koliko ju je volio. Što će on bez nje? A djeca? Billy Paul nije imao niti 2 godine, a Sharon Rose jedva 9 mjeseci. Što će oni bez majke? Hope je pitala, je li ti doktor išta rekao? Billy odmahnuo glavom. Nemoj me pitati, draga. Sada moram ići na posao, ali vraćat ću se svakih nekoliko sati da provjerim kako si. Bilo mu je mrsko napustiti ju, ali u zadnjih nekoliko mjeseci ušao u dug od nekoliko stotina dolara zbog zdravstvenih troškova i morao je nastaviti raditi kako bi ga otplatio. U utorak 22. srpnja Billy bio u ophodnji 50 km sjeverno blizu Scottsburga u Indijani, kada je na njegov radio stigla grozna poruka. Williame Branhame, vaša supruga umire. Ako je želite vidjeti živu, onda odmah dođite. Billy je zaustavio kamion uz cestu i izašao. Otkopčao je pojas pištoljem, stavio ga na sjedalo, a zatim skinuo svoj šešir i kleknuo pokraj ceste. Pognuo je glavu pred Bogom i pomolio se. Nebeski oče, učinio sam sve što sam mogao. Ti znaš da paraš dušu svoga sluge, ali ja sam vjerojatno parao tvoju dušu kad sam poslušao svoju punicu umjesto tebe. I prije sam ti rekao da mi je žao. Gospodine, molim te, nemoj dopusti da Hope umre prije nego je vidim još jedno. Popevši se natrag u kabinu, upalio je svoju sirenu i odjurio prema bolnici koliko god je kamion išao. Požurio je po stepenicama i kroz prednja vrata, te vidio sama Adeira kako hoda prema njemu. Doktor Adeir je ugledao Billa, pognuo glavu i skrenuo kroz bočna vrata da ga ne susretne. Bill je otrčao hodnikom i otvorio vrata. Sam ga je zagrlio i suosjećajno zajecao. Billy, momče, reci mi doktore, je li još uvijek živa? Mislim da jes Billy, ali ne zadugo. Doktore, dođi sa mnom u njenu sobu, hoćeš li? Doktor Adair je pognuo glavu. O, Billy, nemoj me tražiti da idem. Hope mi je ispekla toliko pita. Ona mi je poput sestre. Ne mogu podnijeti povratak u tu sobu. Sestra je otvorila vrata i ušla u sobu. Gospodine Branham, želim da popijete ovaj lijek. On će vam smiriti živce. Bill ga je odgurnuo i otišao do Hopine sobe. Medicinska sestra je rekla, ići ću s vama, i otišla za njim. Doktor Adair je povikao za njim, Bill, ona je u nesvijesti. Hope je ležala na krevetu s plahtom preko lica. Bill je podigao plahtu. Oči su je bile zatvorene, a čelju spuštena. Tijelo joj je oslabilo na manje od 45 kg. Bill joj je stavio ruku na čelo. Bilo je hladno i ljepljivo. Primio ju je za rame i nježno protresao. Hope, draga, odgovori mi. Volim te svim svojim srcem. Hoćeš li popričati sa mnom još samo jedno? Nije bilo odgovora ni pomicanja. Bill se pomolio na glas. Bože, znam da sam pogriješio, ali molim te, dopusti da još jednom popriča sa mnom. Prije nego je završio molitvu, Hopine oči su zatreptale i zatim se otvorile. Pokušala je dignuti svoju ruku, ali je bila preslaba. Njene su se usne micale dok je izgovarala nejasne riječi. Tako je lako, rekla je. Zašto si me pozvao natrag? Bill se nagnuo nad krevet da je bolje čuje. Što misliš, draga? Bill, pričao si o tome, propovijedao si o tome, ali nemaš pojma kako je to lijepo. O čemu pričaš? Otišla sam kući,
Tamo su bila dva čovjeka odjevena u bijelo, jedan sa svake moje strane. Hodali smo puteljkom s predivnim cvijećem i elegantnim palmama. Svugdje su bile lijepe ptice koje su pjevale i letjele od stabla do stabla. Bilo je tako mirno. Tada sam te čula kako me dozivaš izdaleka i okrenula sam se da te vidim. Hope je primijetila medicinsku sestru koja je stajala iza njenog muža. Luise, kad se udaš, nadam se da ćeš imati dobrog muža poput mog. Bio mi je tako dobar, pun razumijevanja. Medicinska sestra je maramicom prekrila lice i izjurila iz sobe. Ne, draga, rekao je Bill. Nisam ti mogao učiniti kako sam htio. Učinio si najbolje što si mogao, Bill, i ja te zbog toga volim. Ali trebala bih požuriti, čekaju me. Prije nego li odem, želim ti reći nekoliko stvari. Ti znaš zašto ja idem, zar ne? Pokušao je reći da, ali nije mogao izustiti riječ, pa je samo klimnuo. Nismo smjeli poslušati majku, šapnula je Hope. Oni pentekostalci su u pravu. Obećaj mi da ćeš jednog dana otići onim ljudima. Tako odgoji našu djecu. Znam da nisam smio poslušati tvoju majku. O, kad bi barem to mogao ponovno proživjeti, postupio bih drugačije. Ali učinit ću to jednog dana. Bill, sjećaš li se one puške koju si htio kupiti, ali nismo imali dovoljno novaca za polog? Da, draga, znam ju. Toliko sam htjela da imaš tu pušku. Štedjela sam svoj sitniš od novca kojeg si mi tjedno davao za odjeću. Kad dođeš kući, pogledaj na vrh kreveta na preklapanje. Tamo ćeš naći kuvertu s novcem. Obećaj mi da ćeš kupiti tu pušku. Progutao je knedlu i obećao. Zbog tebe ću je kupiti. Još nešto. Želim se ispričati jer sam ti nešto zatajila. Sjećaš li se onaj put kad smo išli u Fort Wayne, a ti si mi kupio one najlonke? Da, sjećam se. Bill, kupio si mi pogrešne najlonke. One najlonke su bile za starije žene. Dala sam ih tvoje majici. Nisam ti rekla jer te nisam htjela povrijediti. Odjednom je Bill osjetio kako ga para drugačija bol. Svojom neobazrivošću je tog dana omalovažio Hopine potrebe. Kako li je mogao biti toliko nepažljiv, toliko bezosjećajan? Njegova bol mu se sada činila neizdrživom. Hopino lice je postalo smireno. Vraćaju se. Mogu osjetiti kako se približavaju. Bill, to je lako. Ovaj dragocjeni duh sveti kojeg smo primili, on me provodi. Obećaj mi da ćeš propovijedati krštenje duhom svetim dok ne umreš. To je stvarno i to je divno u smrti. Obećavam da hoću. Hope se uspjela lagano osmijehnuti. Želim da mi također obećaš da nećeš živjeti kao samac. O, Hope, to ne mogu obećati. Previše te volim. Bill, imamo dvoje djece. Ne želim da se vuku od nemila do nedraga. Pronađi neku dobru kršćanku i oženi je. Neku koja će voljeti našu djecu i napraviti im dom. O, Hope, molim te, nemoj me pitati da ti to obećam. Molim te, Bill, nećeš dopustiti da umrem nesretna, zar ne? Gotovo iščupana srca, Bill je promumljao. Obećavam da ću učiniti najbolje što mogu. Njene posljednje riječi njemu su bile, Bill, nastavi propovijedati. Bill je rekao, draga, sahranit ću te gore na valnu Tridgeu i ako usnem, leći ću pokraj tebe. Ako Isus dođe prije nego umrem, biću negdje na bojnom polju propovijedajući evanđelje Duha Svetog. Tog velikog dana, kad Isus otvori nebo i s nebesa se spusti novi Jeruzalem, pokupit ću Billy'a, Paula i Sharon, te ćemo se naći s tobom pokraj istočnih vrata prije nego uđemo. Hope se nasmiješila posljednji put i stisnula mu ruku. Zatim je sklopila oči kako bi odšetala onim putem između onih palmi prema Božjem gradu. U Billovim mislima ona će zauvijek ostati s 24 godine.